utrkuju se s vremenom dok raščišćavaju ruševine. Kahraman Maraš je jedna od potresom najteže pogođenih regija na jugu Turske. Voda za piće nije sigurna, a zrak je gust od prašine. Stručnjaci kažu da je zagađen otrovnim česticama iz ruševina. Toplija Šamalandan oluşturulması. Naš najveći izazov jeste kako unaprijediti higijenske uvjete, naročito sada kada imamo rastući broj raseljenih koji žive pod šatorima i u kampovima. Cilj je omogućiti im bolje životne uvjete. Smješteni su u improvizovane kampove, gdje dobijaju vodu, maske, dezinfekcijska sredstva i dnevne obroke. Osim preživljenih trauma, suočavaju se i sa neizvjesnom budućnošću. Dok timovi za hitne slučajeve raščišćavaju ruševine, gomilaju se još veći izazovi, čije bi rješavanje moglo potrajati godinama. Stotine hiljada osoba pogođenih potresima ostaće u privremenim skloništima ili će se useliti u sigurnije kuće, dok se njihove ne izgrade. U međuvremenu će i dalje biti izloženi prijetnjama od novih potresa, bolesti i zagađenog zraka. Ovi britanski ljekari su zabrinuti. Neizbježno je da će se pojaviti brojna oboljenja, uključujući i pojedine vrste zaraznih bolesti. Jedino je sporno koliko će brzo se moći adekvatno odgovoriti na njih i staviti ih pod kontrolu. Stanovnici Kahraman Maraša sada očajnički pokušavaju spasiti nešto od svojih stvari. Ovo je sve što su volonteri uspjeli spasiti iz zgrade. Fotoalbum porodice koja je nekad živjela tu. Nadaju se da će to donijeti tračak utjehe preživjelima, kao i članovima porodica preminulih u pokušaju da nastave dalje.